Naš sugrađanin Emir Alčehajić Čađo otputovao je u nedjelju za Tursku, gdje su danas uslijedile i prve terapije. Kazao nam je Čađin brat Almir. Vjerujemo da će iste biti uspješne, te da će Čađo napokon pobijediti dvogodišnju opaku bolest. U nedjelju smo ga odvezli na aerodrom Sarajevo, dakle poletio u 10 sati po našem vremenu. Stigli su u Istanbul, smjestili se u hotel koji je već ta klinika rezervisala za njih. Čuli smo se negdje poslije podne, da kažem negdje oko 4 poslije podne. Juče je odradio tu prvu, taj prvi pregled gdje mu je uzeti ti napravljena maska na glavi, da se može odrediti kako to da se zrači. I evo, prije nekih 15 minuta smo se čuli porukom da kreće danas sa prvom terapijom i onda ćemo znati, znači, finalno koliki broj terapija će dobiti. Ono što je najvažnije, on je optimističan i hrabro je krenuo u borbu. Tako je, tako je. Lijepo zvuči, dobar je. Podnio je dobro put, što smo mi malo se brinuli radi tih avioprijevoza, radi malo pritisaka i tako, ali sve je dobro podnio i tako. Tu je, pa mi se nadamo najbolje. Podsjećamo, Emiru Alčehajiću u novembru 2012. godine dijagnosticiran je tumor u predjelu sinusa. Međutim, i nakon operativnog zahvata koji je obavljen na UKC-u Tuzla, opaka bolest se, nažalost, vratila u još težem obliku. Sada je neophodna urgentna intervencija van granica Bosne i Hercegovine na klinici u Acibadem u Turskoj. Za istu su bila neophodna određena novčana sredstva, odnosno oko 20.000 konvertibilnih maraka. Uz pomoć dobrih ljudi, osnovna novčana sredstva su prikupljena, a Čađo je, kao što smo kazali, otputovao za Tursku. Akcija još uvijek traje, a u toku ove sedmice bit će poznat tačan iznos neophodnih novčanih sredstava za Čađino liječenje, ali i broj terapija koje su neophodne za njegovo potpuno izlječenje. Vjerujemo da će na ovom putu istrajati, te da će se vrlo brzo vratiti u Lukavac svom dvogodišnjem sinu Tariku i 11-godišnjoj kćerki Ajli.